iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kaza Isus učenicima prispodobu. Može li slijepac slijepca voditi? Neće li obojca u jamu upasti? Nije učenik nad učiteljem. Pa i tko je posve doučen, bit će samo kao njegov učitelj. Što gledaš trun u oku brata svojega, a brvna u oku svome ne opažaš? Kako možeš kazati bratu somu, Brate, deda izvadim trun koji ti je u oku, a sam u svom oku brvna ne vidiš. Lice mire, izvadi najprije brvno iz oka svoga, pa ćeš tada dobro vidjeti izvaditi trun što je u oku bratovu.